U naselju Drežnica od 2008. do danas uspješno posluje tvrtka Bukva Komercijum d.o.o. u kojoj se proizvodi i obrađuje piljena građa, ali trguje drvom i drvnim proizvodima. Tanja o ljudima, vrijedni ljudi koji znaju taj posao i uporan rad. U pogonu u Drežnici i skladištu u Bakru zaposleno je ukupno 56 radnika, a čak 97% svojih proizvoda izvoze, najviše na afričko i azijsko tržište. Najveći kupac su nam država Egipat, to je tradicija, 40-50 godina traje, a oni su jedno od najvećih proizvođača namještaja, znači za to područje Afrike, Bliskog istoka, Perzijski zaljev, oni vole našu Bukvu. Za uspješno poslovanje tvrtka je u zadnje dvije godine dobila vrijedne nagrade. Zlatnu kunu za najbolje malo poduzeće u Karlovačkoj županiji, zlatni ključ za najboljeg izvoznika na egipatsko tržište, a sada i plaketu Karlovačke županije. To je zadovoljstvo, znači da to što radimo ipak je uspješno. Ja bih prije zahvalio svojim ljudima, znači nije to samo naš uspjeh.